Dobar dan, ja sam Gloria Svešek, pokraj mene je Katarina Siketić. Mi dvije idemo u sedmi razred. Također smo članica fizičara koje predvodi Ivana Severin. Danas ćemo za vas napraviti jedan pokus. Pustimo jednake magnete kroz plastični i bakreni cijev. Vidimo da magnet dulje prolazi kroz bakrenu cijev. Magneti ne privlače bakar, samo željezo i čelik. Što se tu zapravo dogodilo? Oko promjenjivog magnetskog polja inducira se električna struja. Zbog gibanja magneta imamo promjenjivo magnetsko polje i to magnetsko polje inducira struju u bakrenoj cijevi. Oko vodiča kojim teče struja inducira se magnetsko polje. Znači, ova inducirana struja u cijevi stvara magnetsko polje i to magnetsko polje usporava magnet. Možda i niste sve razumjeli, ali meni ovo djeluje očaravajuće. Mogla bih to gledati i gledati.